vrlo bitan, a ako se konkretno i utemeljeno razgovara, onda se može postići i dogovor. Isto tako kao kad je bilo riječ o drugim djelatnicima u zdravstvu, naglašavam da je prosvjed jedan legitiman proces. Međutim, reći ću vam nekoliko elemenata kada se odnosi, koje se odnose na plaće medicinskih sestara i tehničara. Dakle, u srpnju 2022. godine, promjenom i izmjenom uredbe, za magistre sestrinstva koeficijent je povećan za 34%. Naravno, ne sve, nego one na pozicijskim mjestima. Nadalje, za visoke sestre sa položajnim položajima, odnosno glavne sestre, u županijskim bolnicama koeficijent je povećan za 11,39%. Za kliničke ustanove 15,09%. Ako se sjećate, tada su se liječnici bunili da se sestrama dižu koeficijenti, međutim, mišljenja smo bili da je to tada bilo opravdano, da je predugo vremena prošlo ranije da ne uvažimo okolnosti, potrebu da se povećaju koeficijenti medicinskim sestrama, mi smo to napravili. Ovako, da li osjećam odgovornost kao ministar i čelnik resora? Da. Jer ne mogu shvatiti onu sliku i duboko me povrijedila kao ministar. Da li sam odgovoran u organizacijskom smislu? Nisam, međutim ponavljam. I rekao sam malo prije, u svakom od ovih afera koje se događaju u zdravstvenom sustavu, razmišljam i o svojoj odgovornosti i u nekoliko navrata sam premijeru rekao da mu je moj mandat uvijek na raspolaganju. Međutim, isto tako želim reći da smo, kao što često spominjem, našli snage i utemeljili reformu koja je način ozdravljenja hrvatskog zdravstvenog sustava. Reći ću vam sada to, jer ovako bi mogli razgovarati jako, jako dugo. Pritisak na OHBP-ove nije nastao sam od sebe. Mi tome svjedočimo. Ravnatelji se moraju boriti s njim i znam da im nije lako. Na organizaciji, na mogućnosti da pružimo određenu zdravstvenu solidarnost ukrajinskim vojnicima i ukrajinskom narodu, dogovorena je određena suradnja, međutim, isključivo ukrajinskim zahtjevima će nam stizati takvi bolesnici. U prvu ruku došlo je njih 19 sa kroničnim ozljedama, dijelom i vrlo teškim, koji ne zahtijevaju u ovom trenutku nekakav akutni tretman. Stoga smo već ranije promislili koje su ustanove optimalne, a znajući da u zagrebačkom krugu imamo obnovu i da mnoge bolnice rade sa smanjenim kapacitetom, tako da smo i to uzeli u obzir i odlučili se za određene zdravstvene ustanove koje nisu u Zagrebu. Međutim, potpuno je jasno da u slučaju akutizacije problema da će se na najviše mogućoj razini zdravstvene zaštite rješavati taj problem. To je najmanje što možemo napraviti za Ukrajinu i za ljude koji su se borili za njenu slobodu, kao što svjedočimo recentno, kako nam je bilo drago kad su određene druge zemlje pokazivali i interes i pomoć kada je bilo potrebno pomoći hrvatskim braniteljima i hrvatskim građanima kad je rat bio kod nas. Evo.